uvaženi gosti, gospodine predsjedniče, čast mi je da vas pozdravim u ime građana mjesne zajednice Tucanje, kao i u lično ime. Predsjedniče, prenosi vam poruku podrške i da građani mjesne zajednice vjeruju vama i da ste vi jedini predsjednički kandidat za nas. Uvaženi Bihorci, uvijek gledajmo naprijed i samo naprijed, jer nikada nije toliko loše da ne može biti gore, niti toliko dobro da ne može biti bolje. Za razliku od prethodnih mandata, gospodin Vujanović u novom mandatu će biti predsjednik 22 opštine u Crnoj Gori, računajući opštinu Petnicu. Zato, dragi Bihorci, činimo ono što vjerujemo i vjerujmo u ono što činimo. Sve ostalo je gubljenje vremena i snage. Zato, za predsjednika Crne Gore, Filip Vujanović, naprijed i srećno!